Tihe noći uveli ovaj koncert, koncert mira, ljubavi i božićne radosti. Ja ću vas pozdraviti božićnim pozdravom. Na dobro vam došao Božić i Sveti Ivo. Za naše izvođače iz Livna, Tomislavgrada, Sarajeva i naše Rame. Ja neću više pričati, predlažem da nastavimo opet s pjesmom uz Mariju i Davora. A nakon Marije i Davora nastupit će bend Prvi spoj s pjesmama Narodi nam se i Bijeli Božić. Uživajte! Da je put
od tvojih vrata prašina, od suvog zlata to mi sada više ništa ne znači. Jer kad iz tvog oka kiša krene tu odavno, neće biti mene sve jedno će samo blato ostati. Kada Božić čuješ prva zvona, to je ljubav naša, to je ona što je došla da nas pjesmom počasti. Jesmo puno lijepih uspomena, sada neka srca potrošena, nek te ovaj Božić na nas podsjeti. Kada ponos nesne stari sin, za nas diže kašu mladog vina, što je želje, što je ljute potrebe. Sviće anđeli, sviće šeći, pjeva pjesmu, ti je samo reci poželi, Božić vjeli, neka bude za tebe. Danas pjesmom počasti, pjesmom punom lijepih uspomena, sada neka srca potrošena, nek te ovaj Božić na nas podsjeti. Kada ponos desne sa visina, za ne diže našo mladom bit, što i žene, što i ljute potrebe.
najvjerodostojnije umiju prenijeti radost novorođenog djeteta, našeg spasitelja. Djeca iz dječjih vrtića Ciciban u prozoru, pozdružimo ih pljeskom. Prvi ovog ljeta molim Isuse dođ, snijeg se divno bijeli, bit ćemo veseli, kruh i mjesa dijelit ćemo bratski, pogosti tebe najljepši. Ne, još nije došao čas. Jedan djeci vjerde, moja mama vrata, a ipak se nada, bit ću veseli i pjeljuri. Raz magazina, samo škodi, tako mogu reći i sa sve.
tuđi. Njihovim tetama iz vrtića, tetom Lidijom, tetom Ivanom i ostalim tetama. A sada uživajmo u izvedbi Barbare Bilić koja će nam izvesti skladbu Mercy. Thank you.
plesni duo Petra i Iva, pozdravimo i njih jednim pljeskom. A sada zapjevajmo uz anđelske glasove vokalne skupine Arabella pod vodstvom profesorice Sonje Jozić, pozdravimo ih. Hvala Klapijel Arabella i profesorici Sonje Jozić. A sada će nam dranski ansambl Kulturno-sportskog centra Prozorama izvesti igrokaz što ćemo pokloniti Isusu za rođendan. Pozdravimo ih! Ne pitaj, koja teška zadaća? Vjeroučiteljica nam je rekla da razmislimo što ćemo pokloniti Isusu za njegov rođendan. Ajme, zaboravila sam, pa i nama je to rekla. Ja ću mu poklonit par pesce, ove pelene sigurno nisu tako udobne. Moja mama kupuje pelene braci, jer on pije puno užiš. Da, meni je 100% sve jasno. Ja ću da Isus poklonit koji sokić da ne pije samo mlijeko. Kupit ću mu Fantu, Sprite i Coca-Cola. Fantu, Sprite, Coca-Cola. Ja ću Isu poklonit riječnih stranih riječi, da ne govorio tako naopako ti. Kaže se Fanta, Sprite, Coca-Cola. Nastavnica Hrvatsko kaže da je važno pravilno govoriti. Izražaj! Pa što ne kažeš, ja ću onda Isu darovati par tabletica i drugih preparata na biljnoj bazi. Kako bi grlo bilo jako i snažno, kako bi mogao pričati o svom rocu. Ja ću onda darovati MP3 da može snimiti ono što želi reći da to pusti škvadri. Kužite, ne mora stalno ponavljati, imat će više vremena za sebe. Guba, darov su baš cool. Ja bih rado bila na njegovom mjestu pa da sve to dobijem. Riječni strani riječi, jer njegova je riječ ljubav, a to razumiju svi ljudi svijeta koji imaju otvorena srca. Nije mu potreba ni MP3, ni sirupi, jer da Isusa je radost kada govori o svom Bogu. Pa njemu onda ništa ne treba. O, treba i tekako. Ako poznajete sromašno bite s malom djecom, Isus dobar, a ja...
ja sam strašno ljubomorna kada drugi dobiju dar, a ja... Djeco, jeste li shvatili kakve darove Isus želi dobiti? Ne samo da smo shvatili, nego smo odlučili krenuti. I činiti dobra djela kako bismo... Tako darivali Isusa i svoje bližnje. Sretan Božić i činite dobro! Naše sljedeće izvođače, a to su gospodin Vlado Kudić i naš Marko Bošnjak. Izvršće pjesmama na pjesmama i autorsku pjesmu Vlade Kudića Božić je, raduj se, poslušajmo. Thank you.
Marku, a sada ću najaviti sljedećeg izvođača, to je Klapa Diva uz magistricu glazbe i etnomuzikologije profesora Subi Kiljanovi. Pozdravimo ih. Diva. Sljedeća gošća dolazi nam iz Livna. Ona je Matijana Suša i otpjevaće nam pjesme Broken Strings i Anđeo Gabriel. Pozdravimo Matijanu. Kad me svi zaborave,
Pjevačka skupina Čuvarice izvešće nam pjesmu Vezak je vezan. Amen.
da ćete se svi složiti sa mnom da je večerašnji koncert živi dokaz da je Rama živa, da živi, da je puna talenata i zato trebamo biti ponosni i Bogu zahvalni. Dragi posjetitelji, došli smo do samog konca večerašnjeg tradicionalnog koncerta. Koristim priliku da se zahvalim općini Prozorama i načelniku Jozi Ivančeviću na pokroviteljstvu. Zahvaljujem se vama što ste došli, svim izvođačima, organizatorima. A sada vas pozivam da zajedno zapjevamo uz Klapu Arabella i ostale izvođače, a pjesma je Zvončići. Živjeli i do idućeg Božića, svako vam dobro. Amen.